Ovo je jedna od najvećih, ako ne i najveća mjesna zajednica van gradskog jezgra u Nikšiću. Imamo i taj podatak da ovdje raste broj djece i u školi i svakako zainteresovanih za pohađanje vrtića i svakako da iz te strane je bilo normalno da se opredijelimo da reagujemo za izgradnjom jednog vrtića i dobra je priča što je ovaj vrtić preslikani objekat jednog koji je već postoji u Ozrenićima i nadam se da će zadovoljiti u prvom dijelu potrebe djece za predškolskim obrazovanjem i višestruka je korist, dakle što će župa dobiti jedan objekat koji će biti kvalitetan, spreman za obrazovanje djece predškolskog uzrasta, ali ono što je nama još važnije jeste da tu strategiju predškolskog obrazovanja s kojom smo se opredijelili da zajedno sa UNICEF-om obuhvatimo što veći broj djece predškolskim uzrastom, jer je i naučno potvrđeno da ona djeca koja se predškolski obrazuju kasnije se mnogo lakše integrišu u društvo i imaju bolje rezultate u svim praktično testovima. I to je nešto što nam je cilj i ovo je jedan od segmenata kako želimo da taj cilj postignemo. Ono što je najveći problem vrtića u Crnoj Gori svakako nije ishrana, već prenatrpanost vrtića i brojnost grupa koje se formiraju. Osim toga, ovim i sljedećim aktivnostima koje budemo radili ne samo u Nikšiću, već i u čitavoj Crnoj Gori, obezbijedit ćemo veći broj obuhvata djece, ali svakako i veći mogućnost za zaposlenje i vaspitačica i medicinskih sestara, pedagoga, psihologa, pomoćnog osoblja itd. Dakle, to je nešto što nam je cilj i evo imao sam priliku i da obiđem i praktično centralni vrtić u Nikšiću i sa direktoricom da porazgovaramo o problemima i aktivnostima koje se izvode, ali u svakom slučaju to je jedan od svakako ljepših priča koja se odvija i u Nikšiću i u Crnoj Gori, jeste ovo što radimo za predškolski uzrast.